Ivan Marinković po ko zna koji put Bori sjetio se da ima sina sa Miljanom Kulić, a spreman je i da uradi DNK test kako bi dokazao očinstvo i tražio starateljstvo nad malim Željkom. Ivan već 5 godina boravi u realitiju Parovi i ništa drugačiji život ne vodi ni Kulićeva. Međutim, česte svađe u njenom domu navele su Marinkovića da se zaputi u Niš po sina. U nekoliko telefonskih razgovora mi je naglasio da uvijek pratim šta Miljana radi, gdje ide i kako se ophodi prema djetetu. On jako mnogo brine iako mu Miljana nije dozvolila da prizna dijete. Zna da je njegov, još kada ga je prije 4 mjeseca vidio u bolnici, šokirao se koliko liči na njega kad je bio mali. Rekao mi je da će kada izađe iz realitija ići pravo u Niš da razgovara sa Miljanom oko priznavanja očinstva. Želi da viđa dijete i da ga uzima kod sebe, što sada nije moguće, otkrio je Ivanov dobar drug koji je sa njim u kontaktu i koji je otkrio Ivanove namjere. Ako Miljana bude pravila problem, a sigurno hoće, Ivan planira da uradi DNK test kako bi uzeo dijete, ma spreman je da traži starateljstvo nad malim Željkom, pogotovo kada bude saznao da se Kulići stalno svađaju i tuku, zbog čega je i policija reagovala čak nekoliko puta, otkrio je izvor. Mariji Kulić sigurno neće biti drago da vidi Ivana Marinkovića pred vratima svoje kuće u Nišu, a kako će se ova situacija razviti, pa trebamo sačekati i vidjeti šta će se sve izdešavati kada se parovi završe. Biće zanimljivo gledati rasplet ove situacije.